dio. Ovo je jedino mjesto gdje bi žene mogle izaći iz kuće, bez prekrivanja i bez straha da će biti viđene. Jer ovdje vidite dosta visok zid da se zaštiti privatnost žena koje su bile tu. Harem. Harem je mjesto znači zatvorenog tipa, nije dozvoljeno svima da se vidi. Iza zida koje vidimo ovdje imamo taj dio koji se zove ekonomski dio ili selam, gdje bi uglavnom boravili muškarci, gdje bi se primali gosti i tek kad su žene upozorene da neko dolazi u ovaj dio porodični dio dvorišta, da se one mogu prekriti i uopće mogu ući ovdje da bi ušli u kuću. Inače zove se selamus po riječi selam. I znate da smo stvari pozdravili sa selam aleikum. Znači zato što ovaj drugi dio dvorišta zove selam upravo po toj riječi. Salamus znači upravo po tom pozdravu selam aleikum. Kuća je izgrađena prije 300 godina i smatra se jednom od najvrednijih arhitektonskih blaga ove zemlje. Ovdje vidite arhitektonski, a ovdje vidite orijentalni stil arhitekture, ja bih rekla po nekim mediteranskim malo primještama. I vidite nešto što mnogi ljudi smatraju jako čudnim, a to je Davidova zvijezda na muslimanskoj kući. Da je čitavi simbol na muslimanskoj kući, također isti simbol ima u mnogim žanijama i mnogi je imao katoličke crkve ovo imaju. Ovdje simbol Davidova zvijezda za monoteističke religije su jako slične. Priče koje su nama rečene, koje su ja najsmina ako neki istine. Samo neki događaj, neki ljudi iz istorije predstavljaju različite stvari za različite religije. Za muslimane je ovo Davidova zvijezda što je jedan od poslanika od Allaha. Evo skoro toga što je ova kuća muzej, mi ćemo poslati 300 koji se smatraju muzejom i hiljade i hiljade znači ljudi koja svaki sješi u ovom svijetu. Još je Mošav. I po internetskim glasovima ovo je 7. najbolji hotel u svijetu. Sobe su predivne, ukrašene orijentalnim stilom, tako da imaju pašicu, sobu i slično, jako lijepo. Inače, kad ulazimo u ovu kuću, obično se poredi način života koji smo živjeli za vrijeme osmanskog perioda sa načinom života koji živimo danas u Hercegovini. Ja ću sada reći običaj koji su bosanski muslimani zadržali. A to je se prije ulaska u kuću muslimana uvijek se skidaju cipele. Zašto? Muslimani se mole prije početka molitve, znači obavlja se abd, pa šeruše određenih dijelovi tijela. Ti dijelovi tijela su vidjeli drugim ljudima. Znači, oni ne moraju svaki put ići u džamiju, mogu ostati kod kuće, ali kuće moraju biti čisto. A vidite da ona prekrivena tepisima, tradicionalni koji mi zovemo čiricima, i ako uđemo u našim cipelama možemo donijeti naštinu, prašnu, slično, što je najbolje da ostavimo znači naše cipele ispred kuće i da uđemo. Svima ću vam reći bujru, inače kod nas je ošao taj, kada nekako tamo negdje ili osoga neće vidimo, uvijek kažemo bujru. Turci su ovdje vladali, to jeste osnovno carstvo, preko 400 godina. I danas je u našem bosanskom jeziku puno su stizama koje svakodnevno